očekivanjima koje smo osluškivali u proteklih mjesec dana, ali i reakcijama nakon što je, evo, jučer predsjednik Vlade, gospodin Andrej Plenković, predstavio paket mjera za ublažavanje rasta cijena zbog poskupljenja energenata. Mislim da smo svi bili svjedoci da su brojni društveni i politički akteri uvjeravali javnost da ova vlada nema snagu, da nema znanja i da neće učiniti ništa kako bi zauzdala sveopći rast cijena, posebice cijena energenata. Međutim, jasnog smo mišljenja da je jučerašnji paket mjera demantirao upravo sva takva očekivanja. Ono što smo mogli vidjeti, prve reakcije građana su pozitivne, i to vrlo pozitivne, kao i reakcije predstavnika raznih udruženja i poduzetnika, raznih predstavnika umirovljenika, sindikata, kao i nekih političkih aktera koji se inače ni u čemu ne slažu sa politikama koje provodi ova vlada. Nakon iskustva od prije 2 godine, kada je donesen onaj pandemijski paket mjera koji je trebao očuvati radna mjesta, očuvati poduzetnike, osigurati nesmetano gospodarske tokove, sačuvati zdravlje naših građana, omogućiti 2 odlične turističke sezone i brz povratak na BDP kojeg smo imali u 2019. godini, mišljenja smo da je povjerenje građana i svih subjekata u ovom društvu ovaj paket mjera veći od dotadašnjeg kada govorimo o istim akterima. Skepsa nekih političkih aktera nakon 2-godišnje realizacije prvog paketa mjera pretvorila se u ovom slučaju podrška i mjerama i namjerama ove vlade. Mislimo ovdje na ono što smo jučer čuli od kolega iz SDP-a ili iz stranke Možemo. Iako se u medijima najavljivao paket mjera u iznosu od 1 milijardu kuna, mislimo da je ova vrijednost paketa od 4,8 milijardi kuna mnoge pesimiste ipak pretvorila u optimiste da će ovaj paket itekako pomoći u onom osnovnom cilju, a to je da se zadrži standard naših građana. Oni koji nisu razumjeli prvi paket mjera, kao što su stručnjaci iz Mosta i stručnjaci iz Domovinskog pokreta, očito ne razumiju ni ovaj paket mjera i zato su njihove reakcije bile negativne iz nama nepoznatih razloga. Njima ćemo poslati danas jasnu poruku, mi nismo niti frajeri, niti smo populisti. Ne trebaju nam njihove upute za donošenje odluka, ali odgovorno vođenje države, državnih financija, već 6. godinu, omogućava onima koji znaju i mogu da u svakom trenutku, svakom teškom trenutku, mogu povući potez koji je najranjivijim skupinama pomaže, a da pritom ne ugrozimo strateške ciljeve i stabilnost državnih financija. Ono što nas čeka u vladajućoj koaliciji, nas zastupnike, da u sljedećih mjesec dana pomognemo vladi da provede i da počne sa provedbom svih ovih mjera koje je jučer najavila. Ono što mi želimo još danas ovdje reći, pozivamo velike gradove, to jest njihove čelnike, da se također uključe u pomoć građanima. Jer, osvrnut ću se na slučaj grada Zagreba, mislim da ovaj način koji su oni predstavili u javnosti, platite nam račune bilo kako, te povećane račune, i te kako traži reakciju i samog gradonačelnika, ali i mnogih političara koji rade u tom gradu. Neka oni kažu kako, kome i koliko treba pomoći u budućem razdoblju, s obzirom da raspolažu sa dosta velikim iznosom. Kad govorimo o proračunu grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga, govorimo o gotovo 19 milijardi kuna. Neka pronađu određena sredstva, neka pomognu onima koji sada imaju najveće probleme, a to su svakako najprije poduzetnici, a onda sutra i kućanstva. Mislimo da to oni mogu, ako znaju, i neka se uključe u ovu potporu vladu. I zadnja poruka, pozivamo sve političke aktere da podrže ove mjere, jer mislimo da im nije pametno ostati na suprotnoj strani, jer tamo, koliko smo vidjeli, nema ničega.